Svake godine sve više ljudi mir potraži baš na duhovnim obnovama Fra Zvijezdana Linića. Tisuće vjernika i ovoga puta u Zagrebačkom domu sportova. Želim da ljudi shvate da se svi mi trebamo ispravljati, korigirati, popravljati i ako to shvate, to je polazite onome što se u kršćanstvu zove obraćenje. Upravo je to doživjela Danijela, koja već godinama dolazi na seminare. Jer sam u biti na tom seminaru i doživjela iskustvo Boga živoga i novo obraćanje, novi život sam. A tu je nešto što si čovjek može naći sebe, odmoriti se. Lijepo, lijepo. Napunim baterije, kako se ono kaže. Pustim oduška duši i tako. Jedva sam čekala danas da dođem. Jedvice. Fra Zvijezdana Linića posebno veseli kada na njegove duhovne obnove zalutaju ljudi koji inače ne idu u crkvu. I meni je to dragocjeno, isto tako. Ja znam neke žene koje mi govore da ih muž uvijek dovede do crkve, ali ne idu u crkvu i čekaju negdje u kafiću, a ovdje dovede i ovdje uđe unutra, jer nema nekog otpora ili nekih kolebanja ili neki kompleks crkve. Ova besplatna duhovna obnova traje sve do nedjelje, kada će se u 13 sati služiti svečana sveta misa. I prije sportskih minuta tema dana je sinoćnja sjajna utakmica Dinama, čiju je spektakularnu pobjedu punih 90 minuta pratila prava nogometna publika bez jednog incidenta. Otkako ekstremni navijači bojkotiraju utakmice, Dinamo je na tribine ponovno vratio očeve s djecom i prave zaljubljenike u nogomet. Prije nego što u sportu pogledamo golove, evo kako je to izgledalo na Maksimiru. Bila je to posebna atmosfera, nakon dugo godina sjajna slika s Maksimira. Umjesto huligana očevi s djecom i prava nogometna publika. Pjesme su odzvanjale tribinama, skandiranje publike nosilo igrače. Dinamo je igrao fantastično. Jutro poslije svi pričaju o nogometnoj senzaciji. Ponos u očima izvire iz uprave kluba. Ono ozračje koje se jučer vratilo na stadion je jedan izvanredan, ja bih rekao, ne samo događaj, nego pokazatelj da ipak na neki način u ovom trenutku na stadionu Maksimiru se jedna utakmica ovakvog naboja, ovakvog intenziteta može odigrati u jednom fantastičnom ozračju bez i najmanjeg incidenta. I doista, sjever, istok, zapad, jug. Zdušno navijanje jučer se osjetilo punih 90 minuta, bez i najmanjeg skandala. Vidjeli ste puno djece, puno žena, obiteljski ljudi su počeli dolaziti. To je jedan ogroman poticaj svima nama da nastavimo u tom smjeru. Jer snimki incidenata, krvavih glava, razbijačkog zanosa i uhićenja izgrednika već smo se nagledali. Kako bi istrijebili huligane, a na stadion vratili očeve s djecom, uprava osmislila i posebnu obiteljsku ponudu. Roditelji, dakle, sa djecom 7 do 15 godina, to mogu doći na način da oni kupu ulaznicu za sebe, ali za dijete dobe badave. Takvih, pod navodnicima, pogodnosti iskoristilo već negdje oko 500-tinjak roditelja. Da je važna pozitivna atmosfera, slažu se i psiholozi, koji vrlo dobro znaju kako funkcionira masa. Ovo je divan primjer kako se to može postići i koliko to dobro utječe na rezultat. U nedjelju stoga Dinamo časti. Na utakmici sa Zagrebom ulaz je besplatan za sve zaljubljenike u sport. Divljačko navijanje HNS je posljednjih 10 godina stajalo oko 10 milijuna kuna. Zbog sukoba u Temišvaru uprava je jučer iskeširala 55.000 eura kao naknadu štete za huligansko ponašanje. Huligani na stadionima jučer nikome nisu nedostajali. Otkad bojkotiraju utakmice, nema ni incidenata, ani poraza. A Dinamo je bez poraza otkad je na modru klupu sjeo gost večerašnjeg Dnevnika, trener Vahid Halilhodžić. Gospodine Vaha, dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Dobro večer. Dinamo je sinoć nakon dugo vremena izgledao kao prava klasna evropska momčad. Znamo da se to plaća, ali u čemu je čarobna formula? Ba sve se danas plaća i vi ste plaćeni isto tako. A i vi isto? Da. Šta je čarobno? Nema tu čarobne nikakve formule, to je samo rad. Dolazeći u Dinamo, ja sam znao da ima tu neki poteškoća, imam već iskustva sa drugim nekim timovima u sličnim nekim situacijama, tako da sam ja primijenio svoju neku metodu, svoj rad koji je srećom za Dinamo i za mene isto tako za sada uspijeva, hoće li dalje, ne znam, vidit ćemo. A dobro, ali što je bila prva najkritičnija stvar na kojoj ste odlučili poraditi kad ste upoznali momčad? Psihološku stabilnost vratiti, povjerenje u same sebe i u ekipu, u grupu, u klub. Bili su tako izgubljeni malo igrači, tako da sam morao obaviti mnogo razgovora i monologa i dijaloga imati sa svojim igračima da bi im vratio vjeru u sebe, vjeru u fudbal, vjeru u klub, vjeru u ekipu. Dobar ste psiholog.
Pa ne znam, to treba ljudi kaže, treba pitati igrače prije svega. Villarreal je mnogo uspješniji od Dinama posljednjih godina. Momčad mu vrijedi čak 4 puta više od vaše. Što je najvažnije za utakmicu protiv tako jakog favorita? Ja imam iskustvo već vođenje ekipa u Champions Ligi, prema tome za tu utakmicu se posebno pripremali. Mi smo tu pratili ekipu već par sedmica, treneri su neki odlazili tamo da posmatruju ekipu. Znači svaki mali detalj je tu, kako kažem, pripremljen za tako jednu važnu utakmicu. Dobro smo bili se pripremili, sad neki zli jest da su malo i podcijenili to, a to uvijek je prema Dinamu izgleda nekak ta negativna, kažem ja, negativan pogled. Međutim, mi smo pripremili se na taj način da smo respektirali naše protivnika, međutim, vjerovali su naše snage, naše mogućnosti. Ja sam to igračima pokušao da i uvjerim, da oni mogu da pobjede jednu takvu ekipu koja je bolja ekipa od nas. Međutim, u kolektivnom sportu sve je moguće kad se nešto želi. Kad ste doznali protivnike u skupini, rekli ste da je Villarreal prvi favorit, a vi ostali ste izjednačeni. Prema tome, ovo sinoć je golem korak prema prolasku dalje. Villarreal kao ekipa ostaje ponovo još kao kandidat za prvo mjesto. Još ima 5 utakmica. Mi ovom pobjedom smo najavili našu kandidaturu za prva 2 mjesta, međutim još ima 5 utakmica, još mi nismo kvalifikovali i ne treba odjednom sad da kažemo sve je riješeno, sad je Dinamo najbolji, najljepši. Ne, ima još tu dosta posla i nadam se da ćemo mi nastaviti ovakvim putem. I sami ste to kratko dotakli, evo, zlobnici će reći da je ovo sinoć bila druga momčad Villarreala bez nekoliko glavnih igrača. Pravo da vam kažem, to će uvijek, da smo mi igrali protiv Barcelona, da smo pobjedili, oni bi našli neke, kako kažem ja, neke razloge da omalože tu igru Dinama, ali to ne treba, treba gledati sino sve što se dogodilo na tom stadionu, na terenu i van terena, kad vidite te ljude koje sretno navijaju, koje pjevaju skupa, kad igrače vide jedno zadovoljstvo u toj ekipi, to je velika jedna pobjeda Dinama, pobjeda velika i navijača i pobjeda grada Zagreba, jer bez obzira na nakon starom stadionu, ambijent je bio veličanstven i ja sam bio sretan kao trener što sam prisutan u toj utakmici. Nakon utakmice niste igračima rekli bravo, a sad se veselite i provodite. Ostavili ste ih još pola sata da se razgibavaju, a onda ste s njima otišli u restoran. Kod vas nema popuštanja? Ne, ja sam rekao bravo momci i ja sam ponosan na vas, a to je poslije, vidite, da bi se bolje rekuperiralo, da bi se bolje pripremilo za utakmicu protiv Zagreba, treba se napraviti taj trening. To nije trening, to je dekrasaža, to je u stvari da se umor i svi toksini i laktati koji se nagomilaju u vašim mišićima eliminišu istog momenta i to će biti dobro za iduću utakmicu, prema tome nije to trening, to je ta relaksacija, a ja vam opet kažem, ja sam puno ponosan tu grupu na te igrače. Puno uspjeha i dalje, hvala vam najljepša na gostovanju. Hvala i vama na vašem pozivu. Hvala lijepo. Ljubitelji automobila u iduća 3 dana doći će na svoje. Prostor Arene Zagreb ponudit će brojne atrakcije automobilima, kaskadere i akrobatske motocikliste. Spektakl je uveličao i legendarni vozač Formule 1 Giancarlo Fisichella. 3 dana oktanskog spektakla očekuje brojne posjetitelje na danas otvorenom Automotor show. Promotor je bivši prvak Formule 1, slavni Giancarlo Fisichella. Čast mi je biti ovdje. Nažalost, vrijeme nije dobro, no nadam se da će svi uživati u ovom šovu. Talijan pripada odabranom društvu 9-torice koji se mogu pohvaliti s više od 200 odvoženih utrka. Fantastično iskustvo, posebno kad sam pobjedio 3. svibnja 2006. s Renaultom. Bio je to odličan bolid, uživao sam posebno prošle godine kad sam iz Force Indije prešao u Ferrari. Za Ferrari vozila je jedna od legendi oktanskog cirkusa, ovogodišnji povratnik u svijet Formule 1 Michael Schumacher. Sve je bolji i bolji, ako iduće godine ostane u formuli, bit će odličan. Prva pobjeda bila je 2003. u Brazilu. Renesansno razdoblje prolazi 2006. s Renaultom. Kao pobjednika ovogodišnje sezone vidi svog nekadašnjeg momčadskog kolegu. U ovom trenutku svatko od prve 5-torice može biti prvak. Nadam se da će to biti Alonso.
Staza koju mnogi vozači mrze i obožavaju Spa-Francorchamps umirovljenom Talijanu budi posebne osjećaje. Spa je odlična, posebice Eau Rouge. Prolazimo ga vrlo brzo, ponekad i s više od 300 km na sat. Navijač Rome i najbolji napadač među vozačima za kraj dodaje: Schumacher je dobar na terenu, ali samo kao radilica. Ja sam taj koji zabiva golove kao moj prijatelj Vincenzo Montella. Odmah nakon Dnevnika u 20 sati počinje nova sezona Super talenta. Pjevači, plesači, zabavljači i najrazličitiji talenti dat će sve od sebe kako bi impresionirali sada već iskusne članove žirija Ninu Badrić, Dubravka Merlića i Enisa Bešlagića. Dvostruko spektakularnija druga sezona Super talenta pripremana je proteklih mjeseci diljem Hrvatske